Vidjeli smo i čuli smo, objavljena je presuda kojom su i naša tužba i protutužba odbačene. Međutim, one neke stvari koje ostaju i koje će ostati zapisane u toj presudi i koje su do sada na neki način bile često i negirane, mislim da ih treba sada podvući. Definitivno utvrđeno je da je Srbija bila agresor na ovom području. Također, utvrđeno je da je Srbija, JNA i domaći Srbi na ovim područjima da su počinili brojna zlodjela, brojne ratne zločine koje u potpunosti, u cijelosti imaju obilježja genocida. Međutim, nažalost, ono što je sud tražio vezano za konvenciju, manjka ona genocidna namjera. Dakle, biće djela je izvršeno, protjeravanja, ubojstva, silovanja, sve je to utvrđeno u ovoj presudi da se događalo na našim područjima, da je to bilo sve u cilju stvaranja Velike Srbije, međutim, fali onaj dolus, dakle ona namjera, da to bude u cilju uništenja, da to bude u cilju istrebljenja. Također, ono što ovom presudom je utvrđeno je činjenica da Hrvatska nije imala genocidne namjere, da brionski transkripti nikakve nemaju namjere da bi se nekoga istrijebilo, uništilo sa tih područja i to su neke stvari koje će ostati vezano za ovu presudu i koje će biti ocjena ovoga što se dešavalo na našim prostorima.